Hvala Isus i Marija. Poštovane obitelji poginulih i umrlih branitelja, poštovani invalidi Domovinskog rata, poštovani branitelji i poštovani gosti koji ste došli uveličati ovo obilježavanje 29. obljetnice podstožene postrojbe glavnog stožera HVO-a, PPN Gavran 2. Sve vas skupa pozdravljam po redu i časti kako vas pripada. Osobita čast i zadovoljstvo mi je pozdraviti predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića. Gospodine predsjedniče, u ime svih pripadnika postrojbe PPN Gavran 2, u ime svih branitelja HVO-a, u ime hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, zahvaljujem vam se što ste nas počastili svojim dolaskom na obilježavanje naše 29. obljetnice. Zahvaljujem vam što ste prepoznali ulogu, junaštvo i doprinos naše postrojbe u Domovinskom ratu, posebno žrtvu naših poginulih pripadnika koji su svojim životima platili našu slobodu. Dobro došli na 29. obljetnicu naše postrojbe, dobro došli u Brotnju i dobro došli među Hrvati u Bosni i Hercegovini, koji se više poštuju i cijene vašu odvažnu i ustrajnu borbu za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Putevima kroz koje je naš narod morao proći u svojoj povijesti zbog svoje vjernosti Bogu i domovini, zbog čega mi danas ovdje u hrvatskom Brotnju možemo bez šaptanja radosno, ponosno i slobodno slaviti 29. obljetnicu jedne hrvatske postrojbe. I to je vrijednost ovih obljetnica koje treba cijeniti i njegovati, te preko njih prenositi istinu našoj djeci o nama u Domovinskom ratu. Ako ne budemo mi prenosili istinu našoj djeci, budite uvjereni da će im doći drugi i reći im svoju istinu. Evo, prošlo je 29 godina od kad smo se okupili pod znakom naše postrojbe kojom dominiraju križ kao simbol trpljenja i pobjede. To je isti onaj križ koji je rimski car Konstantin Veliki stavio na štitove svojim vojnicima, kad mu je gospodin rekao da će u tom znaku pobijediti. I kao što znamo da je pobijedio Konstantin, pobijedili smo i mi u ovome znaku. Tu je i šahovnica kao znak nacionalne pripadnosti. Zatim je tu i ptica Gavran po kojoj smo nazvali našu postrojbu. Gavran spada među najinteligentnije ptice na svijetu, koje pokazuju sposobnost pamćenja i predviđanja ponašanja drugih i može unaprijed isplanirati komplicirane situacije. I evo, ovaj pobjedonosni znak, od kojim smo prije 29 godina krenuli u nepoznatu i neizvjesnost, u tolikim bitkama kroz koje smo prošli u Domovinskom ratu i koje smo dobili, ujedinio nas je onda u ratnoj muci i sada u radosti pobjedničkog slavlja, što je potvrda da su ove karakteristike iz našega znaka bile utkane u naš duh i naše osobnosti i naše sposobnosti u svim bitkama koje smo s Božjom pomoći dobili u vremenu koje je iza nas. Još mi je živo sjećanje od one prve noći prije 29 godina kad sam zajedno sa svojim najbližim suborcima, kad smo odlučili prihvatiti odluku naših nadređenih da osnujemo jednu postrojbu za posebne namjene, tad nismo znali da će to biti Gavran 2, koja treba biti osposobljena da bespogovorno, brzo i učinkovito u bilo kojem trenutku izvrši zapovjed i u bilo kojem dijelu bojišnice. Iako smo do tada stekli određena ratna iskustva u drugim postrojbama diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine, znali smo da bez Božije pomoći nećemo uspjeti. Zato smo u toj noći odluke sjeli na vojne kamione i otišli u Međugorje sa nakanom da našoj međugorskoj gospi povjerimo nas i našu postrojbu kao i sve buduće situacije u kojima ćemo se naći. Učinili smo ovaj čin nekako spontano i nesvjesno,
ni slutili nismo da ćemo uz Božiju pomoć i naše sposobnosti izrasti u snažnu postrojbu koja će u povijesnom trenutku, kad je naš narod bio brutalno napadnut od agresora koji gdje god je stigao, palio je, silovao i ubijao, biti sposobni, bespogovorno i učinkovito izvršiti sve postavljene zadaće od Stolca do Banja Luke. Postrojba se razvijala i ustrojavala u hodu. U tim početcima svega nam je falilo, hrane, odjeće, obuće, oružja koje smo već imao u hodu otimali od neprijatelja. Samo nam nikad nije falilo odlučnosti i hrabrosti da se stavimo na raspolaganje svome narodu kad mu je bilo najpotrebnije da sačuva svoju opstojnost na ovim prostorima. Početak, nastanak i djelovanje naše postrojbe bio u okviru brigade Knez Braminir kojom je tada zapovjedao brigadir Stoja Musa. Postrojba je borbeno djelovala u ovim okvirima negdje do kraja 1994. godine. U operacijama na Spolačkom, Mostarskom, Uskopljanskom i Konjičkom ratištu. Budući da je na bojišnici uvijek nedostajalo postrojbi za brze intervencije, glavni stožer HVO-a nas je sve više angažirao izravnim zapovjedima izvan zone djelovanja brigade Knez Braminir, ovisno o potrebama situacije na bojišnici. Pred kraj 1994. godine glavni stožer HVO-a našu postrojbu izuzima iz sastava brigade Knez Braminir i stavlja je pod zapovjedništvo zbornog područja Mosta, koji je u toj zoni odgovornosti djeluje do potpisivanja Splitskog sporazuma. Nakon potpisivanja Splitskog sporazuma, kad počinju velike povijesne oslobodačke operacije, na temelju odluke pokojnog ministra obrane Šuška, Gojka Šuška, PP Garan 2 stavlja se u zonu borbenog djelovanja zapovjedništva zbornog područja Split, kojim je zapovjedao Ante Gotovina, te operativne grupe Livno, kojim je tada zapovjedao brigadir Rakim Ademi, koji nas je temelju ove ministrove usmene zapovjedi pridodao drugoj gardijskoj motorizovanoj brigadi sa kojom smo i dočekali kraj ratnih djelovanja. Postrojba je sudjelovala u gotovo svim ključnim povijesnim borbenim operacijama u Domovinskom ratu. Buna 93, Konjic, Trigi 94, Cinca, Zima 94, Skok 1, Skok 2, Ljeto 95, Maestra i Južni potez. Pored ovih velikih povijesnih oslobodačkih operacija, hrvatskim vojnim snagama PPN Gavran 2 sudjelovao je i u bezbroj manjih i većih operativnih akcija vraćanja izgubljenih položaja, odbijanja neprijateljskih napada, ulični borbi. Svaka od ovih borbenih operacija posebna je i kompleksna priča sama za sebe i kad bih je opisivao u kratkim crtama, trebalo bi mi dosta vremena koje sada nemamo. Kroz sve ove ratne i poratne bure i oluje uspjeli smo sačuvati identitet naše postrojbe i duh i solidarnost za bezbrojne potrebe naših bojovnika u proteklih 29 godina. PPN Gavran 2 je u ratnom vihoru osnovana i ustrojena, praktički na ledini i u hodu, bez posjedovanja ratnog znanja i vojnih vještina ratovanja od strane njezinog zapovjedništva. S Božijom pomoći, našom hrabrošću, umijećem, domišljatošću i upornošću, postrojba je od početne razine satnije izrasta do razine bojne i koja je rame uz rame sa elitnim postrojbama HV-a i HVO-a, povjedonosno sudjelovala u svim povijesnim operacijama hrvatskih snaga. Postrojba je neprekidno djelovala 2 godine i 4 mjeseca, što je ujedno jedna od najdužih kontinuiteta postojanja jedne postrojbe u HVO-u. Tijekom borbenih djelovanja, nažalost, imali smo i 5 poginulih pripadnika naše postrojbe. To su Marin Tomić, Miro Martinović, Miljenko Crnac, Slaven Lončar i Mile Savić. Te 38 teže i lakše ranjenih bojovnika i preko 20 umrlih pripadnika nakon rata. Kraj rata postrojba je dočekala sa 375 bojovnika koji su po odluci tadašnjeg ministra obrane gospodina Vladimira Šolća preustrojeni u drugu gardijsku brigadu.
Kroz postrojbe je ukupno prošlo oko 495 bojovnika. Ovo je ratna priča o postrojbi za posebne namjene Gavran 2, ispričana u kratkim crtama na temelju povijesnih činjenica. Jesmo li mogli više od rečenog, ne znam, ali ono što sigurno znam, da smo se mogli već nakon prve promrzle noći, prve kritike, prve opasnosti, pogibili, ranjavanja, razlići, a onda bi ovaj golemi ratni pothvat ostao samo na razini pokušaja nekih golobradih mladića. Na kraju ovoga govora želim zahvaliti Bogu što je providio danas da u našem hrvatskom Brotnju predsjednik Republike Hrvatske gospodin Zoran Milanović uručio odlikovanje hrvatskog trolista postrojbe za posebne namjene Gavran 2. Za zasluge koje je naša postrojba dala u Domovinskom ratu. Ovo odlikovanje nije samo odlikovanje i priznanje našeg postrojbe, jer sami ne bismo uspjeli ništa napraviti. Zato ovo odlikovanje je odlikovanje brigadi KVS Branimir, Grdanima, PP Ludviku Pavloviću, drugoj gardijskoj brigadi i svim drugim postrojbama HVA koje su bile s nama u ovim ratnim operacijama čuvajući bokove jedni drugima. Hvala i Hrvatskom generalskom zboru na čelu sa generalom Marinkom Krešićom koji je dobro poznavao ratni put naše postrojbe i predložio predsjednik Republike Hrvatske gospodinu Milanoviću u ime generalskog zbora da odlikuje našu postrojbu. Posebno hvala generalu Ljubi Česiću Rojsu, lijevo i desnoj ruci pokojnog ministra obrane Hrvatske Gojka Šuška, budući da je gotovo tjedno, ako ne i dnevno, zvao predsjednika da odlikuje našu postrojbu, jer se doista vodila jedna rovovska borba oko toga odlikovanja. Temeljem Ustava Republike Hrvatske i Zakona o odlikovanjima i priznanjima Republike Hrvatske, predsjednik Republike Hrvatske donio je odluku o dodjeli odlikovanja redom hrvatskog trolista za osobite zasluge njezinih pripadnika u Domovinskom ratu. Odlikuje se postrojba posebnih namjena Gavran 2. Molim predsjednika Republike Hrvatske gospodina Zorana Milanovića da pristupi ceremoniji uručenja odlikovanja. Pozivam zapovjednika PPN Gavran 2, brigadira Peru Barbarića da primi odlikovanje za postrojbu. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović uručuje priznanje odlikovanja po stožernoj postrojbi za posebne namjene Gavran 2. Bojnik Mario Duganđić donosi ratnu zastavu postrojbe za posebne namjene Gavran 2. Milanović, zamolit ću vas da se obratite skupu prigodnim riječima. Stanovnici ovog prelijepog i ponosnog kraja, dragi domaćini, gospodine Radišiću, načelniče, gospodine Barbariću, gospodine Šoljiću, gospodine Kikaš, vi koji ste u 86. i 7. godini života još ovako vitalni, puni energije, tu energiju ste pokazali početkom rata kada ste u Hrvatsku u uvjetima embarga donosili ono što Hrvatska nije imala, bez čega nije mogla voditi rata, to je oružje, to je bilo po život opasno. Zato sve ovo danas veselo i zabavno što pričate zvuči pomalo lagano i neozbiljno u odnosu na ono što se stvarno tada događalo. Svi drugi, donosim vam, obično ne donosim pozdrave, ali jučer sam bio sa vašim zapovjednikom iz rata, Antom Gotovinom, koji me zamolio da vam prenesem njegove pozdrave i čestitke i njegov ponos za vas, pa to vam prilikom radim.
Nikakav rat nije vođen za ovo odlikovanje. Mada je to tako stilski i produhovljeno rekao gospodin Barbarić, naime, ovo odlikovanje jest određena vrsta iznimke. Postoje pravila i postoje iznimke. Iznimke treba opravdati. Ako iznimke postanu navada i običaj, onda postoje pravila i više nisu iznimke. Pravilo je da se odlikuju brigade. Ja sam prije 2,5 godine krenuo sa odlikovanjem hrvatskih brigada HVO-a, što do tada nije bilo učinjeno. Zašto nije učinjeno? Niti iz pakosti, niti iz neznanja, jer ne želim na svoje prethodnike saljivati to breme odgovornosti. Mislim da o hrvatskim brigadama i postrojbama HVO-a misle isto što i ja. Nije bilo vrijeme, nije bilo možda drskosti koja je tada trebala, ali sada meni je lakše. Ja radim nešto što doživljavam kao duh časti prema hrvatskim braniteljima, hrvatskim borcima za slobodu Bosne i Hercegovine, njihove domovine, ali i hrvatske domovine. Jer mi smo jedno. Jedno u dvije države. Možda je nekim ljudima u Hrvatskoj neugodno zbog toga. Možda se stide. A ja sam ovdje da vam poručim da smo na vas ponosni i da smo zahvalni za ono što ste dali Hrvatskoj. I da to nikada neće biti zaboravljeno. Vaša postrojba je sudjelovala praktički u zadnjoj operaciji tog teškog i slavnog rata u Južnom potezu. On je počeo kao što su i general Ademi i gospodin Barbarić, gospodin Krešić i general govorili u zadnjoj kasnoj jesenjoj fazi rata, mislim na jesen u simboličkom, ne u meteorološkom i klimatskom smislu, ali i u tom smislu, na nagovor i traženje naših američkih saveznika koji su to bili, koji su to i danas, koji nam doduše nisu tako puno pomagali, najviše smo si pomagali sami i najviše ste postigli sami. I zato čovjek treba biti zahvalan u životu. Čovjek je čovjek. Samo zvijer nije zahvalan i gleda svoje potrebe i svoje porive i nagone u tom trenutku i dalje od njega ne razmišlja. Ali realno govoreći, za te pobjede ste zaslužni i zaslužni smo samo mi. Pomoć je bila mala, patos velika, figa u džepu kao toljaga. Tako je što se nekih tiče i danas. Vaša postrojba je sudjelovala u zadnjim trenucima Južnog poteza. Bez tog Južnog poteza, bez pobjeda Hrvatske vojske, što je ponovno dobro rekao general Ademi, nema Daytona. Tadašnji srpski protivnici i neprijatelji su imali garantiranih 51% i nikakvu teritorija i nikakvu motivaciju da sjednu za pregovarački stol, jer su držali više od toga. Američko, francusko, prije svega francusko, britansko i neka druga zrakoplovstva sa svojim čudima tehnike, letjelicama koje vrijede, odnosno koje se naplaćuju po 100 i više miliona dolara po komadu, nisu uspjeli vojno razbiti Mladića i njegovu vojsku. Uspjeli su prekinuti blokadu Sarajeva. Ne bi se centimetra, kilometra makli, centimetra na karti, da hrvatska vojska, da hrvatske slavne gardijske brigade i brigade HVO-a i brigade Bosne, armije Bosne i Hercegovine, države čiju ste himnu ovdje prvu izvadu, nisu u tome sudjelovali. I ta himna, kao prva himna, prije Lijepe naše na ovom skupu, pokazuje dobru volju i dobru vjeru, dobro raspoloženje i dobre namjere ovog naroda. Međutim, to su naše dobre namjere, ali mi imamo i potrebe. I za te potrebe se moramo jedinstveno kao država i nacija koja vi pripadate, hrvatska nacija na ovim prostorima, moramo se zajednički boriti ovoga puta ne oružjem, ne silom, nego upornošću, tvrdoglavošću, pameću, svime onime što, kako rekao ste, posjeduju gavrani, te ptice koje istovremeno izazivaju strah i strahopoštovanje, a mi kao ljudi i respekt. Moramo se boriti za svoje interese. Izbori su gotovi. Završili su. Sada će predstavnici hrvatskog naroda sami odlučiti s kim će i kako će. Tu, po meni, moj posao i posao hrvatske izvršne vlasti naprosto zastaje. Jer ovo je vaša kuća,
i to su stvari vašeg intimnog prostora. Naš zadatak kao hrvatskog vodstva, kao matične države, znam da je to izraz koji kod nekih izaziva nedoumice i bojazan, nerazumijevanje, ali ništa više od toga, matične države, naš zadatak je da vi iz ovog materijala koji ste sada izborili na demokratskim izborima, iz ovog sukna, tkanja, možete tkati. Naš posao je samo da taj magazin ne bude prazan. Da imate od čega tkati. Na pola posla smo. Nismo postigli puno. Moramo postići to da nas se poštiva kao državu, jer nemamo nikakve komplekse i nikakvu krivnju. Nego samo uzdignuto čelo i svijest o tome da postupamo pravedno, a nismo nikakvi pravednici, križari i borci za nekakve globalne ideale, nego za svoje potrebe i za svoje danas. I za ono trenutno, odnosno ono sutra naše djece koje će uslijediti. Kako to rade druge države, vidjeli smo neki dan na primjeru Austrije, koja je samo na jedan dan priprijetila da neće dopustiti širenje šengenske zone, dakle, Hrvatska ne bi trebala ući u Schengen, ako se ne poštuju neki austrijski zahtjevi ili, kao što rekao, potrebe. I mi imamo potrebe. Naravno, Austrija je već sljedeći dan rekla ono što želi da se čuje. Čulo je se, tako se bori za nacionalne interese. To moramo raditi i mi. Ne kiniti, ne tlačiti druge. Ne se iživljavati na slabijima. Jer kako to izgleda, vidi se i u primjeru Bosne i Hercegovine, kad se brojniji u političkom prostoru nameće malobrojnijim. I to pokušava prikriti i zaogrnuti nekim visokim idealima i vrijednostima. Mi živimo ovdje danas i za svoje potrebe, ponavljam tu riječ, potrebe. Nacija i država služe tome da zadovolje potrebe legitimne civilizirane težnje svojih stanovnika, pripadnika tog zajedničkog prostora i zajedničkog puta. To je jedini bitan zadatak Hrvatske države. Sve ostalo je tema za razgovor. Dragi prijatelji, dragi Hercegovci, još jednom vam želim sreću, zdravlje, ugodne zimske blagdane, Božić prije svega. Želim da se ovdje zadržite, da ostanete ono što jeste, a to je ponosan i neiskorijenjiv narod, jer ovaj korijen je dubok i zdrav. I bez obzira na našu i vašu brojnost, mi ostajemo, mi ne nestajemo, mi smo ovdje i mi želimo normalan, zdrav suživot sa svojim susjedima, partnerima, bili to Srbi, Bošnjaci, u pravilu to je to, trećeg i ne. A skepticima, samo skepticima, jer skepsa je zdrava ljudska osobina. Skepsa je, netko će reći, konzervativnost. Konzervativnost, ako ima svoje granice i jasan racionalni okvir, nije loša stvar. Ona te priječi od nepotrebne avanture, srljenja, od puta koji naprosto treba preispitati. Da, skeptici, za skeptika imam razumijevanja. Za mrzitelje i hejtere nemam. Ima dosta skeptika prema vama. I prema onome što jest Hercegovina i što jest hrvatstvo u Bosni i Hercegovini, a proizlaze u pravilu iz neznanja, iz nepoznavanja, ne iz mržnje. Takvih ima i u Hrvatskoj. To su također moja braća i sestre, moji sugrađani, i njima poručujem da pogledaju malo oko sebe, poručujem im one stih iz pjesme koja danas ovdje nije bila pjevana, dođe da vidiš, dođe da se diviš. Živjeli! Predsjedniče, zamolit ću vas da ostanete na trenutak kako biste dobili zahvalnice Petenka Vrdova. Brigadir Pero Karvović Petri uzmiči će zahvalnicu predsjedniku Republike Hrvatske gospodinu Zoranu Milanoviću. Ratnu zastavu PPN Gavran 2 brigadiru je donijela Lucija Barbarić-Bajtuša.
Poštovani hrvatski branitelji, gosti i uzvanici, danas smo se prisjetili ratnog puta postrojbe za posebne namjene Gavran 2.